Definitivno život, ovaj YouTube kanal. Htio bi da u video uradcima ostane taj nekakav edukativni dio, a ne da samo pričam samo o sebi. Nedavno sam se vratio s Lanzarotea gdje sam imao utrku koja nije išla baš prema očekivanjima. I nakon takve utrke bi odmah mijenjao sve, i treninge, prehranu, ženu. Ali lani mi je Saturn dao jedan dobar savjet i rekao je da je upravo to greška, jedna od najvećih grešaka koju ljudi rade, da poslije prve lošije utrke idu mijenjati nešto. Jer možda je bio samo loš dan, a ako nešto promijeniš nikad nećeš znati. Možda si sve radio ispravno, a samo ti je bio loš dan. I njegov savjet je uglavnom jedna loša utrka zaboravi, dvije loše utrke za redom analiziraj, treća loša utrka za redom žena je kriva. Ili si nešto zeznuo s trenicima, ali vjerovatno žena. Sad ćemo malo o meni. Najveća novost od zadnjeg videa je da se vratio stari trener. Osim toga, lani sam ostao kratak za Havaje. Ja mislim da sam bio na kraju drugi ispod crte. U međuvremenu se promijenila pravila i sad se više ne skupljaju bodovi, nego imaju slotovi na svakoj utrci. Pa sam krajem godine u 12. mjesecu išao u Argentinu na njihovo kontinentalno prvenstvo i tamo sam ostao prvi ispod crte za slot. I tako cilj i dalje je za ovu sezonu glavni uloviti tu kvalifikaciju. I eto, prva ta utrka gdje sam imao priliku je bila na Lanzaroteu i tamo sam pokisao kao i danas, s tim da je nažalost tamo to bilo figurativno, ali u ostale dvije utrke ove sezone nisam bio loš. Na Majorci sam bio četvrti, manje od minutu iza trećeg, a u Poreču sam pobjedio. Tako da eto, nadam se da je taj Lanzarote bio samo loš dan. Iduća prilika za loviti kvalifikaciju je za nešto manje od mjesec dana u Frankfurtu. I eto, poželite mi sreću, a vjerujem da ćemo se vidjeti prije toga. Toliko za danas, ćao!